sve više suočeni s posljedicama svojeg dugogodišnjeg nastojanja da okoliš podredimo sebi i svojim potrebama. Od svih ekoloških tema, najviše prostora u medijima i političkim tribinama zauzima globalno zatopljenje, odnosno klimatske promjene. Tako možemo čuti da je u zadnjih 100 godina, između 1906. i 2006. godine, prosječna temperatura zemljine površine porasla od 0,6 do 0,9 stupnjeva Celzijevih, a brzina porasta temperature se gotovo udvostručila u posljednjih 50 godina. Utvrđeno je da u 20. stoljeću zbog otapanja leda razina mora porasla za 17 cm, a površina ledenjaka diljem svijeta smanjila, te da je rupa u ozonskom omotaču u travnju 2011. godine dosegla rekordnu razinu. Prosječna razina ugljikova dioksida u 2010. godini iznosila je više no što je ikad zabilježeno. Kakve su spoznaje o klimatskim promjenama u Hrvatskoj, pokušali su istražiti ekolozi pravoslavne gimnazije iz Zagreba. Svoja saznanja su iznijeli na predavanju održanom u školi i sada donosimo neke od zaključaka njihovih istraživanja. Saznali smo da je 1981. zabilježena rekordna temperatura od 42,8 stupnjeva Celzijevih u Pločama. Prosjek u 100-godišnjem mjerenju porasta temperature iznosi 0,6 stupnjeva Celzijevih. U posljednjih 25 godina smo imali situaciju da je temperatura rasla za 0,7 stupnja Celzijevih. 2014. godine smo imali situaciju da je u 34 uzastopna dana u zimskom dijelu godine temperatura nije padala ispod ništice. Suša, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj, od svih prirodnih nepogoda uzrokuje najveće gospodarske i socijalne gubitke. Sušnost pojedinog mjeseca ili sezone najčešće se prati ukupnom količinom oborina unutar analiziranog razdoblja. Ipak, u pojedinim situacijama takav pristup može dovesti do neadekvatnih zaključaka o sušnosti ili naravno kišnosti tog razdoblja. Praćenje uzastopnih dana bez oborina ili s oborinom manjom od zadanog praga daje nam dodatan uvid u sušnost područja. I to je od velike važnosti za mnoge inženjerske studije, naročito poljoprivredu i vodoprivredu. U svom izlaganju govorila sam o kontinentalnoj primorskoj Hrvatskoj, te navela grafove u kojima se pominju najključnije godine, a to su 2010., 12., 14. i 16. te rezultate zabilježene u Slavonskom Brodu s najvišim porastom u 2014. godini. Kao što sve u životu uzimamo zdravo za gotovo, tako ni ne razmišljamo o zraku koji udišemo. Zarad komfora udobne vožnje, dugoročno uništavamo svoje zdravlje štetnim plinovima. Ispuštanjem stakleničkih plinova u ekosustave poput sliva rijeke Save, sistematski sakatimo planetu i to na potpuno nove razini. Sliv rijeke Save je područje izloženo klimatskim promjenama i na kojem području se već jasno osjećaju posljedice suša, poplova i drugih ekstremnih događaja. Mnogi ekonomski sektori, kao što su poljoprivreda, proizvodnja električne energije putem hidroelektrana, te sektor turizma, su direktno povezani sa klimom. Opaženi trendovi klimatskih promjena na području sliva rijeke Save ukazuju da istočni dio sliva pokazuje veliku količinu oborina, a zapadni dio pokazuje smanjenje količine oborina. Rizik od poplava je ekstremno velik na nekim područjima sliva, gdje će sadašnji 100-godišnji period ponavljanja postati 10-godišnji period u 2100. godini.